Priroda nije samo mjesto za posjet, priroda je naš dom. Kako očuvati prirodu i živjeti s njom u sinergiji, saznajte u našem serijalu emisija Lepeti je Zagorje zelene. Ove subote 15. srpnja od 14 sati predstavljamo vam knjigu Zagorje zeleno. Knjiga donosi puno korisnih informacija i o biljnim i životinskim vrstama na području naše županije, ali i savjeti o tome kako doprinijeti očuvanju prirode, kako se pripremiti za boravak u prirodi, te kako se ponašati u prirodi i prema njoj. Pripremamo vam i nagradnu igru, zato budite s nama ove subote. Gošća emisije Dijana Hršak, ravnateljica javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Krapinsko-zagorske županije Zagorje zeleno. Dobar dan, poštovane slušateljice i slušatelji, gledateljice i gledatelji, čuli ste ko je s nama. Ponovo vam se javljamo sa emisijom, sa savjetima vezano za zaštitu prirode, a danas ćemo biti i malo darežljivi, obzirom da je vrijeme i godišnjih odmora i tako, pa ćemo malo ležernije odraditi emisiju. Dobar dan i dobro nam došli u emisiju, gospođa Hršak. Dobar dan Snježana i dobar dan svim slušateljima. Evo, rekli smo da danas ćemo za početak predstaviti knjigu Zagorje zeleno. Evo, javna ustanova Zagorje zeleno, s nama je ravnateljica. Knjiga je Zagorje zeleno i Zagorje nam je zaista lijepo zeleno zahvaljujući kiši. Pa da, evo, ovo ljeto imamo dosta frekventne padaline, pa je i sve još uvijek dosta zeleno. Naravno nije dobro kad ima leda, ali eto, priroda je čudljiva, iznenadi nas pa nikad ne znamo. Dobro, malo nas i te klimatske promjene ipak sustižu, to je činjenica, to se vidi po tim naglim promjenama vremena i naglim tim frontama hladnog zraka koje naravno rezultiraju sa nevremenom po ovakvom vrućem vremenu, ali evo, morat ćemo se i tome prilagoditi. Da. Naravno, trebamo se prilagoditi i za sebe osobno, za zdravlje, za naše vrtove, za životinje. Svima su to ekstremi koje treba na neki način prevladati i preživjeti. Da. Ništa, idemo krenuti. Knjiga Zagorje zeleno. Otkud ideja? Kako je nastala? Što se može naći u knjizi, da malo upoznamo naše slušatelje? Pa evo, ova knjiga Zagorje zeleno je nastala tijekom realizacije projekta Zagorje abeceda prirode, našeg vrlo bogatog i produktivnog projekta. Projekt koji se provodio u vrijeme COVID-20, 21. godina. Evo, dok i od kuće i svakako, ali eto, vrlo smo bili aktivni i na neki način je bila prilika da se i posvetimo ovakvim poslovima. U ustanovi je postojala knjižica zaštićene prirodne vrijednosti Krapinsko-zagorske županije, odnosno neka vrsta vodiča kroz zaštitu prirode, čiji su autori bili profesor Ivan Martinić i profesor Željko Španjol. I evo, nekako prođe 10, 12 godina, 15 godina i vidiš da jednostavno treba obnoviti sadržaj i da postoji potreba za novijom, suvremenijom, opširnijom publikacijom. Ustanova je sve te godine i radila, postigla određene rezultate i na neki način to smo saželi u novu knjigu, tako da su dio tekstova se koristilo iz ovog vodiča, a dio smo nadogradili prema potrebi, ono što smo osjetili da je za širu javnost baš prikladno i potrebno. Što se sve može naći u knjizi? Pa evo, prvo na knjigu smo vrlo ponosni jer je fotografija je našeg Zagorja, tu smo se puno potrudili, dali smo izraditi profesionalne fotografije, sudjelovali smo u samom fotografiranju, također u knjizi su ilustracije strogo zaštićenih biljaka i životinja. I kao i svaka knjiga, recimo, počinje sa nekakvim uvodom, predgovorom, ali što se tiče samog sadržaja, knjiga predstavlja zaštićene dijelove prirode Krapinsko-zagorske županije, ekološku mrežu Natura 2000, zatim nešto o bioraznolikosti naše županije na osnovi rezultata istraživanja koje smo radili, zatim vrlo važna tema usluge ekosustava, zatim naša biološka istraživanja, edukacija obuhvaćena kao jedan vrlo važan segment rada javne ustanove i na kraju dodali smo korisne savjete kako doprinijeti očuvanju prirode, odnosno kako se pripremiti za boravak u prirodi. A pogotovo je to danas jako bitno s obzirom na te velike razlike u temperaturi i ekstremnim
vremenskim uvjetima ponekad. Koje je najveće zaštićeno područje u našoj županiji? Pa evo, u našoj županiji ima 17 zaštićenih područja kojima upravlja javna ustanova Zagorje zeleno, a naše najveće zaštićeno područje je značajni krajobraz Zelenjak, Risvička i Cesarska gora, drugo po starosti zaštićeno i sa jednim proširenjem 2011. godine. Znači Zelenjak, Risvička i Cesarska gora, naše je najveće zaštićeno područje, evo vrlo je zanimljivo zbog svojih povijesnih, kulturnih, prirodnih vrijednosti. Ima i Strahinčice, je li tako? Ima i jako poznati biljaka na Strahinčici. Radili ste stazu putovima orhideja. Ima tu raznih aktivnosti, vjerujem da se sve to može naći u knjizi. Da, rezultati istraživanja ukratko i ono što je najvrijednije i najvažnije. Strahinčicu ste spomenula, područje ekološke mreže Natura 2000, također u ta područja spada i vršni dio Ivančice, zatim rijeka Sutla, Židovska jama i dolina Sutle kod Razvora. Znači to su tih 5 područja ekološke mreže na području naše županije, a obzirom da ste izdvojila Strahinčicu, zaista ona je prebogata sa vrstama, preko 1000 biljnih vrsta, a sigurno najzanimljivije i posebno lijepe i po čemu je Strahinčica poznata, to su svakako orhideje. Zato imate i putevima orhideja. Naravno, i manifestaciju i stazu, planinarsko-poučnu stazu putovima orhideja. Rekli ste da je edukacija jako važan dio rada ustanove, a i opisana je u knjizi. Što sve spada u te edukacije? Znam da ima pokaznih i učionica i tako. Pa, edukacija je vrlo široki pojam, ali mi smo se odredili da ćemo to raditi u našem centru za prirodu kroz naše programe. Edukaciju provodimo kroz zelene učionice na 3 lokaliteta. Poučne staze isto su neki način vrsta edukacije, a i ova naša emisija također. Evo, u ovom dijelu emisije sad ćemo staviti slušalice i pozivamo slušatelje da nam se jave. Krenut ćemo sa nagradnom igrom, podijelit ćemo barem 2 knjige, ali naravno morate nam odgovoriti ipak na neka pitanja. Dok nam se neko ne javi, još ćemo malo pričati o tome kako se recimo treba ponašati danas ako se ide u šumu ili u prirodu, koja su to pravila ponašanja. Pa evo, nesretni COVID sam spomenula, što je svakako potaknulo ljude da možda više odlaze u prirodu i tada smo i primijetili da možda ima da se neadekvatno ljudi pripreme. Da ne budemo... Evo imamo jednu slušateljicu ili slušatelja. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ko je s nama? Štefica je pri telefonu. Gospođo Štefica, imamo za vas jedno pitanje, teško pitanje. Recite. Koje je najveće zaštićeno područje u Krapinsko-zagorskoj županiji? Ako ste pažljivo slušali, mogli ste čuti. Zelenjak, Risvička, Cesarska gora. Bravo, odgovor je točan, evo zaslužili ste knjigu Zagorje zeleno, uživajte u ovim ljetnim mjesecima čitajući. Hvala vam puno. Gospođo Štefice, dajte nam vaše podatke jer će vam knjigu poslati javna ustanova na vašu adresu. Ljubazno vas molim. Štefica Flegar, Zagorskih brigada 23, Zagorskih brigada 23. Grubiške Toplice. Hvala vam puno i do slušanja. Hvala i vama. Imamo drugu liniju. Dobro, hvala. Imamo još nekog na liniji ko je sljedeći da čujemo, ko želi knjigu Zagorje zeleno. Dobar dan. Jako vas slabo čujem, možete malo glasnije. Bolje. Bolje. Recite ko je s nama? Gospodin Zlatko iz Zaboka. Gospodin Zlatko, koja je rijeka dio ekološke mreže Natura 2000? Evo. Gospođa Dijana Hršak-Klima da ste osvojili knjigu Sutla, bravo. Gospodin Zlatko iz Zaboka, ljubazno vas molim vaše podatke tako da vam možemo poslati knjigu. Može. Recite. Zlatko Tarade. Kako? Zlatko Tarade. Tarade. Prosenik Začretski. Prosenik Začretski. 65. Začretski 65. I to je pošta? Ne, Zabok. 49. Zabok, ok. Evo, očekujte da ćete primiti knjigu, valjda će tjedan dana, ovisi o pošti. Hvala vam, gospodine Zlatko, na javljanju i na slušanju. Napravit ćemo kratku pauzu sa jednim glazbenim brojem, pa se ponovo vraćamo k vama.
Evo nas ponovo sa vama u emisiji Zagorje zeleno. Komentiramo, pričamo o knjizi Zagorje zeleno. S nama je Dijana Hršak, ravnateljica javne ustanove Zagorje zeleno iz Krapinsko-zagorske županije. Moramo kratko još napomenuti koji su savjeti za boravak u prirodi. To smo prekinuli radi telefonskih poziva i nagradne igre. Pa evo, svakako za prirodu se treba pripremiti, treba planirati, ne idemo glavom bez obzira, nego moramo isplanirati kud idemo, ako idemo nekuda dalje, da se informiramo o kakvim stazama se radi, koliko je zahtjevno, što sve trebamo uzeti sa sobom. U svakom slučaju to je prije svega dovoljne količine vode, neka mala prva pomoć, hrane, ovisno o tome koliko ćemo se zadržavati, ali prije nego što krenemo svakako se trebamo dobro opremiti, u smislu da se trebamo obuti propisno, znači neke čvršće cipele, gojzerice ako je moguće ili dobre tenisice, po mogućnosti duge hlače, obzirom na sve što u prirodi možemo sresti, i slojevito se obuče, obzirom da ako mijenjamo nadmorske visine neki puta bude i hladnije ili može se vrijeme promijeniti. U svakom slučaju trebamo i prognozu pogledati u svakom slučaju prije toga. Prije nego što krenemo, da mi sad krenemo ponovo sa nagradnom igrom i podijelimo još 3 knjige pa ćemo onda zaključiti današnju emisiju. Evo, poštovani slušatelji, 286-005 telefonski broj, dijelimo knjige Zagorje zeleno. Imamo za vas jako teška pitanja, ali ako ste nas pažljivo slušali, vjerojatno ćete moći vrlo lako odgovoriti na njih. 286-005. Čekamo vas. Slušamo, ko je s nama? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Stjepan. Gospodine Stjepan, ako ste nas pažljivo slušali, vjerojatno znate po kojoj vrsti biljke je jako poznata strahinčica. Ne znam to ja. Ne znate? Ima preko 1000 vrsta, ali postoji jedna staza koja je nazvana po toj biljci, edukativna. Ne znate. Evo onda više sreće, drugi put žao nam je, šteta. Evo, 286-005, čekamo sljedećeg slušateljicu ili slušatelja za isto pitanje. Nećemo mijenjati pitanje. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan, Željka pri telefonu. Poštovanje, gospođo Željka. Evo, da li vi znate po kojoj biljci je poznata strahinčica? Pa ja mislim da ste rekli da orhideja. Da, točno. Evo, bravo, pažljivo ste nas slušali. Hoćete bravo. Molim vas dati vaše podatke da vam možemo poslati knjigu. Znači Željka Filipaj. Mokrice 206, Oroslavje. Mokrice 206, pošta je Oroslavje. Hvala gospođo Željka i ugodan dan. Imamo sljedećeg slušatelja. Doviđenja. Dobar dan, izvolite. Ko je s nama? Halo? Je se čujemo? Nažalost nema nikoga. Imamo sljedeću liniju, izvolite. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan. Ana. Poštovanje, Ana. Evo, tražimo 3 pravila ponašanja u šumi. Kad idete u šumu, 3 pravila koja su važna. Znači trebalo bi staviti duge hlače, ne brati bilje. Bravo. Zatim ne bacati smeće. Odlično. Evo, Dijana je mjerodavna da vam veli da li ste dobro odgovorili. Dobro ste, hoćete nam dati vaše podatke da vam možemo poslati knjigu? Dobro, hoću. Ovdje je Ana Drempetić. Ana Drempetić. Gornja Podgora 48. Gornja Podgora 48. Donja Stubica. Vi ste tu iz susjedstva. Da, tako je. Hvala vam, gospođo Ana, na javljanju. Čestitamo na osvojenoj nagradi. Hvala vam puno. Doviđenja. Dobar dan, 286-005. Čekamo još jednog slušatelja ili slušateljicu. Imamo još jedno pitanje za vas. Dok nam se neko ne javi, malo ćemo još prokomentirati koje su sve planovi javne ustanove do kraja godine. Što se sve planira još odrađivati? Pa evo, ove godine prijavili smo 2 projekta na sufinanciranje, jedno na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, jedan je prekogranični projekat Interreg. Čekamo rezultate tih projekata, naravno da se nadamo i očekujemo da će biti rezultati pozitivni i krećemo sa provođenjem novih projekata uz sve redovne aktivnosti. Evo imamo nekoga na liniji. Ko je s nama? Dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan. Ko je s nama?
Poštovanje gospodine Krešo, imamo za vas jedno pitanje. Nedugo smo pričali o manifestaciji koja je održana. U kojem mjesecu se održava Noć noćnih leptira u organizaciji javne ustanove? U 5. mjesecu. Nažalost nije točno. U 5. mjesecu su dani orhideja. Nažalost nije točno. Hvala vam na javljanju. 286-005. Imamo još jednu knjigu. Dok se opet neko ne javi. Koja je sljedeća manifestacija koju planirate? U jesen imamo Noć šišmiša u rujnu u festivalskom tjednu u suradnji sa Muzejem krapinskih neandertalaca. Tako da se pripremamo za to i pripremamo se za jubilarnog ptičeka. Imamo 15. ptičeka ove godine u jesen, tako da su pripreme već krenule i pripremamo se za taj edukativni program jedinstven u Hrvatskoj, vrlo zanimljiv. To su mladi čuvari prirode. Mladi čuvari prirode, da, ptičeki. I evo pripremamo se za tu edukaciju i za malo svečaniji taj drugi dan podjelu diploma. Nadamo se da će nam doći ptiček iz prijašnjih godina. Biće zanimljivo ga iščuti i vidjeti da li smo ih možda mi baš inspirirali za odabir životnog puta. Evo dijelimo još jednu knjigu Zagorje zeleno. Imamo li koga na liniji? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. S nama je Mio. Poštovanje gospodine Mio. U kojem mjesecu se održava manifestacija Noć noćnih leptira? U 9. mjeseca. Ne, to je... Šišmiši to će su biti šišmić. Znači, ne, ništa, oprosti. Imamo sljedećeg slušatelja ili slušateljicu na liniji. Dobar dan, izvolite. Ko je s nama? Halo, dobar dan, ko je s nama? Štefica. Poštovanje, gospođo Štefica, da li znate vi kad se održava manifestacija Noć noćnih leptira? Ja mislim da u 2. mjesecu. Nije, nažalost nije. Ništa, imamo još nekog na liniji. Dobar dan, izvolite. U lipnju. Bravo. Ko je s nama? Evo, pričali smo prošlu emisiju o Noći noćnih leptira. Ko je s nama? Stjepan. Gospodin Stjepan, prezime vas molim. Škalec. Kako? Škalec. Adresu vas molim. Ravnice. 29. Pošta? 49, 214, Veliko Trgoviće. Evo gospodine Stjepane, čestitamo, dobit ćete knjigu u poštom, javna ustanova će vam poslati i uživati. Ima zaista prekrasnih slika, prekrasnih savjeta kako se ponašati u prirodi, kako čuvati prirodu i koja su sve zaštićena područja, zaista vrlo vrijedna i edukativna knjiga. Hvala vam na javljanju. Srca i svako dobro. Također, hvala, lijepi pozdrav. Evo, bili smo darežljivi. Podijelili smo knjige, polako se naravno bližimo i kraju emisije, tako neka porukica za kraj. Pa evo hoću čestitati dobitnicima knjige, evo poslaćemo vam što prije da on stigne na adresu i da možete uživati ovim ljetnim mjesecima čitajući o zaštićenoj prirodi Krapinsko-zagorske županije. Evo i to je kroz ovu knjigu isto šaljemo poruku ljudima da budu odgovorni, da se odgovorno ponašaju prema prirodi, da čuvaju prirodu da bi sačuvali sebe. A ono što sam htjela na kraju kao poruku poslati, evo jedan citat Nikole Tesle koji se nalazi u knjizi na dijelu koji govori o uslugama ekosustava. Nema stvari koja bi bila tako vrijedna kao priroda. Evo, s tom prekrasnom rečenicom završit ćemo današnju emisiju Lepiti je Zagorje zelene. Zahvaljujemo našoj gošći Dijani Hršak na edukaciji, savjetima i ovim vrijednim nagradama, naravno koje smo podijelili. Nadam se da će vas knjige sve lijepo razveseliti i educirati. Bilo je to sve za danas. Hvala vam na slušanju, javljanju. Čujemo se i vidimo u kolovozu sa nekim novim temama vezano za očuvanje prirode. Hvala Dijana. Hvala vama. Lijepi pozdrav svima. Emisiju je tonski realizirao kolega Darko Kolar, urednica i voditeljica Snježana Leljak. Budite dalje na valovima Radio Stubice. Hvala svima i do slušanja i doviđenja. Emisija Lepeti je Zagorje zelene realizirana je uz potporu JANAF-a.